ovdje su pretpostavljeni potpisi koji birači koji vas podržavaju i ja bi sad zamolila jednog vas, koji ćete ostati sa nama i prisustvovati provjeri potpisa i njihovom unosu i onda ćemo eventualno ako nešto treba ispraviti i prikriviti ako nešto nečemo tako dalje, vi imate to ovlaštenje. A ostalima se zahvaljujem što ste došli i možete pomoći kavu u saborskom restoranu ili krenuti nekim drugim putem. Hvala vama. Dakle, stranka Živi zid, njezini brojni aktivisti, njezini simpatizeri organizirali su se u proteklih 12 dana diljem zemlje kako bi učinili nemoguće. I oni su to učinili. Mi smo ovdje predali sada 15.200 potpisa na obrascu i svu drugu potrebnu dokumentaciju. Nakon što Državno izborno povjerenstvo pregleda te potpise i potvrdi moju kandidaturu, najavljujemo borbu za zato što drugi kandidati, njihove politike i njihove stranke proteklih 25 godina nisu učinili apsolutno ništa za ovu zemlju. Dovedeni smo u stanje u kojem bismo sljedećih 26 godina morali rasti stopu BDP-a od 5% samo da bismo dostigli 1990. Mislim da njima i njihovim politikama ne treba reći jedno slović. Moj program u skladu sa ovlastima predsjednika Republike koje su dosta realizirane temelji se na nekoliko točaka. Mi se prije svega borimo i zalažemo za poništenje pretvorbe i privatizacije, za povratak svega ovoga za što se temelj nalazi u zakonima. Zalažemo se za lustraciju svih ratnih profitera i svih propalih politika i propalih političara. Također zalažemo se za trenutačnu obstavu deložacija, za promjenu Ovršnog zakona i prije svega zalažemo se i borimo se, što je uopće poanta Živog zida, za Hrvatsku narodnu banku, za povratak monetarnog suvereniteta Republike Hrvatske.